Dobrodošli, dragi prijatelji, draga braće i sestre, na našu današnju biblijsku propovid koju smo naslovili Velika oluja koja se približava, šesti dio. Ja se nadam da ste pogledali prethodnih pet dijelova ove iznimno važne serije biblijskih propovidi kroz koje nam se zapravo daje uvid kako u prošle događaje, one koji su znači, iza nas u struji vremena, tako u ono što se sada događa pred našim očima i jednako tako uvid u ono što će uslijediti poslije. I to na temelju načela koje je iznešeno u otkrivenju u prvom poglavlju, dakle u 19. retku gdje Ivan govori o onome što je vidio, o onome što jest i o onome što se ima dogoditi poslije. Mi ćemo se danas u ovoj propovjedi koncentrirati na dakle, ovaj treći aspekt ili treće obilježje, ono što se ima dogoditi poslije. Kao, ako se sjećate, što je bilo istaknuto u našoj prethodnoj propovjedi prošle nedelje, druga faza nevolje, drugi dio nevolje, potres ili ta revolucionarna faza, faza u kojoj mi se sada trenutno nalazimo, podijeljena je u dva dijela. Prvi jeste onaj dio koji je očito relativno miran dio, u kojemu su, kako to Matt Russell se izrazio u četvrtom svesku studija Svetog pisma, mase općenito zadovoljne da traže rješenje, olakšanje svojih problema kroz moć glasovanja, kako bi ostvarili znači miroljubivo rješenje zemaljskih stvari. Neki, naravno, to dakle, nastoje postići zbog dakle, kontrole duga, neki zbog fiskalne odgovornosti, onda povratak malih vlada, dok drugi opet to čine vidu postizanja nekih većih vlada, onda većih prava i programa za pomoć. Naime, sve to zajedno spada pod tu kategoriju socijalizma. Ili kao što pastor Russell to izražava, stavljanje monopola i komunalnih usluga i prirodnih resursa u ruke naroda za navodno dobro javnosti. Naime, redistribucija bogatstva. Što, naravno, sve je propalo, nije uspjelo. Zašto? Zato što su oni koji su do sada bili podržavatelji zakona, znači vladini službenici, izabrani predstavnici, što oni postaju u stvari prekršitelji samih tih zakona. Dakle, i odupiru se ili zanemaruju volju većine koja je izražena kroz glasovanje. Što će pak rezultirati sa erupcijom drugog dijela ove faze nevolje. Dakle, veliki potres o kojemu se govori u otkrivenju 16. poglavlje, 18. dio. Dakle, sa tim nasilnim dijelom koji, ako pratite već zbivanja u svijetu i događaje oko nas, polako se nazire, dakle počinje polagano već ta erupcija u nekim dijelovima svijeta, na primjer Egipat, Libija, Sirija, Jemen,
Grčka, Španjolska, Francuska, Sjedinjene američke države i tako dalje i tako dalje. Dakle, već polako naziremo, jel, početak te velike erupcije, jel, te druge faze koja će biti nasilna u stvari. To je taj veliki zapravo potres, kažem, iz otkrivenja 1618. Ovo prije toga smo podrhtavanja, jel, pokušaj da se na miran način postigne promjena. Jel. A sada sam da zapazite riječi pastora Rasela koje su uzete iz četvrtog sveska studija Svetog pisma, dakle iz uvoda kojeg je on napisao ili predgovora kojeg je napisao 1916. godine. I on u tom predgovoru kaže ovako, citirat ću ga. Biblija ističe da će nekako u to vrijeme nominalni crkveni sistemi svijeta ponovno postati istaknuti u povezanosti sa državnim silama. Mi lako možemo vidjeti podlogu za to. Sva će kraljevstva, financijski oslabljena, shvatiti potrebu očuvanja dominirajućeg stiska javnosti i sprečavanja bilo čega nalik socijalizmu i anarhiji. Oni će se prirodno okrenuti ka vjerskim institucijama, koje se zovu crkvama, da ih podrže, da zaprijete ljudima sa budućim mukama u paklu, jel? I da općenito pomognu sačuvati brod države od brodoloma. Crkve će također biti spremne i radosne za takvu priliku. One se već motaju poput svitka. S jedne strane katolici, a s druge protestanti su suprotstavljeni, ali ipak povezani. Svaka strana ujedinjena i udružena na najbolji mogući način. I on dalje nastavlja, ali Biblija objavljuje da će ta vladavina kao kraljice biti kratkog vijeka i da će pad Babilona biti strašan, poput velikog mlinskog kamena bačenog u more. Tijekom vladavine te takozvane kraljice tih malo vremena, svijet će biti pod velikim ograničenjem što se tiče bilo kakvog predstavljanja istine. Tada više vjerojatno nećemo moći imati ovakove govore i snimati ih i stavljati na YouTube kanal kao što sad možemo, ili dakle imati naše web stranice ili tiskati literaturu, jel, kao što sad još uvijek možemo, jel, i dijeliti je u javnosti. I kaže onda brat Russell, i oni koji se nađu lojalnima Bogu i načelu, nesumnjivo će zbog toga stradati. E, vidite ovako, ne slažu se svi sa ovim izjavama, jer oni ne mogu razumjeti kako nominalna crkva u svom sadašnjem oslabljenom stanju, posebno sa Eufratom koji presušuje, može imati opet takvu jednu poziciju nad narodom, ili u najmanju ruku biti od bilo kakve vrijednosti civilnim vladavinama, civilnim silama. U ovom informacijskom dobu, dobu prosvjetljenja, nema jako mnogo zavedenih duša, izuzev možda u nekim tim zemljama trećeg svijeta koji bi možda bili, da kažemo, potaknuti sa bilo kakvim daljim prijetnjama mučenja u paklu ako ne slušaju volju crkve. No ipak, bez obzira, vidite, na ono
što trenutno tako izgleda nekima, pa onda donose takve zaključke. Sveto pismo podrazumijeva da će se ta federacija ili konfederacija između crkve i države ipak dogoditi. Prema tome, mi onda moramo pretpostaviti da se nešto ima desiti, a što će biti okidač za to. Što će prouzročiti da ljudi poslušaju savjet crkava. I da opet, dakle, počnu imati mjeru pobožnosti ili poštovanja prema crkvi, da bi onda crkva u dovoljnoj mjeri se pokazala od vrijednosti civilnim silama, pa da onda se predloži, jel, taj savez i da se onda ograniči mase. Kako evo nastavljamo s ovim našim proučavanjem, mi se iskreno nadamo da ćemo vam pokazati što bi se to moglo dogoditi. Dakle, dok budemo gledali u te stvari koje se trebaju desiti poslije, onaj treći dio, znači ono što će se dogoditi poslije. E sada, sa tog stanovišta mi ćemo se, znači, onda baviti primarno sa proročanstvima koja se tek trebaju ispuniti. I kao što ja vjerujem, velika većina vas zna, proročanstvo se ne može tako dobro razumjeti sve dok se ne počne ispunjavati ili tek nakon što se ispuni. Onda ga se najbolje razumije. Stoga vas molimo da se pokušate onda na neki način strpiti i podnositi na neki način. Evo, naš pokušaj tumačenja onog što se ima dogoditi poslije. Naime, mi ćemo sada u nastavku vam navesti listu događaja. Znači, listu događaja za koje mi vjerujemo da će, dakle, se uskoro početi odvijati i voditi do kraja ovog doba i početka idućeg. Sad gledajte ovako, premda smo mi uvjereni da će se svi ti događaji desiti, u to nema dvojbe. Ipak, to želimo vam priznati, želimo biti iskreni, nismo toliko sigurni kada se radi o točnom redu ispunjenja. Znači, mi ćemo navesti, onako kako mi sada trenutno vidimo, da bi mogao biti redoslijed, ali nismo skroz sigurni da li će baš redoslijed točno biti takav. Zato nismo toliko dogmatični po tom pitanju, ali ćemo dakle iznijeti ono što mi trenutno vidimo da bi mogao biti red ispunjenja. I prve dvije stvari na toj listi, mi smo ih već pokrili u našim dosadašnjim propovjedima, jer se zapravo odnose na stvari koje jesu, znači stvari koje su sada, znači koje su u procesu ispunjenja, sada dok ovo govorim. A dakle, onaj ostali dio se brzo približava. Dakle, slijedi lista tih događaja. Ako pišete bilješke, evo, onda ja vas molim da si onda zapišete, ima 16 događaja. Rekli smo, prva dva su dakle sada u procesu ispunjenja, a ostali se brzo približavaju. Prvo, Izrael ostavljen. Svi njegovi ljubavnici napuštaju ga. Drugo, veliki potres. Sjetite se što smo vam pokazali,
da je taj potres podijeljen na dva dijela. Relativno miran dio, za kojeg vjerujemo da se sada odvija, i onaj nasilni dio koji će uskoro doći. Zato sam rekao da ove prve dvije stvari su u procesu ispunjenja, jel? Dok ove ostale, ovih ostalih 14, će uskoro uslijediti. Treće, lažna čudesa. Dakle, treće su lažna čudesa. Četvrto, dah života biti će dan liku zvijeri i dolazak lažnog proroka. Četvrto, dah života biti će dan liku zvijeri, znači lik zvijeri oživjeti, jel? I dolazak lažnog proroka. Pod broj 5. Konfederacija ili federacija. Znači, konfederacija ili federacija. Šesto. Tri nečista duha. Tri nečista duha. Sedmo. Ognjena kola i Ilija uzet u vihoru na nebo. Dakle, ognjena kola i Ilija uzet u vihoru na nebo. Osmo. Dovršeno je. Naime, dovršenje crkve. Dakle, ući će puni broj i dakle, vrata će se zatvoriti. Dovršeno je i hram će biti zapravo ispunjen sa slavom, točnije. Mi ćemo se naravno baviti u našim idućim propovjedima detaljnije sa svim tim znači proročanstvima koja se tek trebaju ispuniti. Dakle, očekuju nas zaista jako uzbudljive biblijske propovjedi idućih nedelja. Stoga pratite pažljivo svaku od njih. Jer ćemo u svakoj od njih obraditi ovih 16. S tim da prva dva događaja su u procesu ispunjenja. Ja? Deveto. Tišina na nebu. Deveto. Tišina na nebu. Deseto. Elizej uzima Ilijin plašt. Elizej uzima Ilijin plašt. Jedanaesto. Gog i Magog. 12. Jakovljeva nevolja. 13. Žetva loze zemaljske. 14. Oslobađanje četiri vjetra. Znači, 14. je oslobađanje četiri vjetra. 15. Zvijer koja je bila, nije, ali će opet izaći. I 16. Harmagedon. Draga braćo, sada nije vrijeme za spavanje. Oko nas se odvijaju događaji koje mogu ispravno shvatiti jedino oni koji su u potpunosti budni. Oni koji budu bili zatečeni na spavanju, takozvane lude djevice iz Mateja 25:8, će uskoro shvatiti svoju nepriliku, da nemaju dovoljno ulja u svojim svjetiljkama i da njihova svjetla jenjavaju, trepere, odlaze. Ne daju dovoljno svjetla da vide stazu pred sobom, odnosno razvijanje tih proročanskih događaja. I uskoro će, vidite, te lude djevice biti onda zatečene
neće biti svjesne izvjesnih stvari sve dok ne bude bilo kasno. I onda će biti zatečene, ali će za neke stvari onda biti prekasno. Imamo na umu riječi našeg gospodina što se tiče ovog dana, gospodinovog dana, njegove prisutnosti, u kojem vremenu mi živimo. Molim vas da otvorimo zajedno taj tekst. To je Evanđelje po Mateju 24. poglavlje. Dakle, Evanđelje po Mateju 24. poglavlje, reci 38. i 39. Znači, Matej 24, 38. i 39. redak. Gdje stoji, jer kao što su u one dane prije potopa, vidite, jeli i pili, ženili se i udavali, sve do dana kad je Noa ušao u arku, znači kada je velika oluja eruptirala, kaže, i nisu ništa znali, sve dok nije došao potop i sve odnio. Tako će, kaže, biti i kod dolaska Sina čovječjega, odnosno tijekom njegova vite prisutnost ima svoje faze. Apokalipsa jeste faza njegove prisutnosti kada će on biti otkriven svemu svijetu u toj velikoj oluji. Na to se misli ovdje kad kaže kod dolaska Sina čovječjega. Dakle, odnosi se na apokalipsu, otkrivenje Isusa Krista u toj velikoj oluji. Znači kada će se on otkriti svemu svijetu. I vidite, ovaj tekst sad kojeg smo čitali je upozorenje za nama da premda, vidite, svaki dan može izgledati, evo kao i ovaj današnji, savršeno normalan dan kao i svi prethodni. I vidite, premda izgleda, kako to kažu neki podrugljivci, koji su opisani u 2. Petrovoj 3.4. Znači, premda se čini kao da sve ostaje tako kako je bilo od početka stvaranja, nemojte da vas to zavara, ni vas, ni mene. Jer, vidite, spomenuti događaji koje smo malo prije spomenuli, njih 16, mogu se početi odvijati i, dakle, razviti se u tu veliku oluju i prije nego što se to i zamislite. U prvoj poslanici Solunjanima, u 5. poglavlju, recimo 2 do 6, čitamo dalje. Dakle, prva poslanica Solunjanima, 5. poglavlje, reci 2 do 6. Jer i sami znate, i to kaže savršeno, jer i sami savršeno znate da dan gospodnji dolazi kao lopov u noći. Jer dok budu govorili mir i sigurnost, tada će iznenada, zapazite, na njih doći propast kao trudovi na trudnicu i neće umaknuti. Ali vi, braćo, niste u tami da bi vas taj dan mogao iznenaditi kao lopov. Vi ste svi djeca svjetla i djeca dana. Nismo od noći niti od tame. Stoga ne spavajmo kao i ostali, već vdimo i budimo trijezni. Amen.